sklopu međunarodnog susreta vozača Vespi, Cro Vespa 2014. u Istri se od 12. do 14. rujna okupilo oko 500 vlasnika i ljubitelja Vespa motocikala. Za vrijeme trajanja ove trodnevne manifestacije obišli su Opatiju, Rijeku, Trsat i Bakar. Atraktivan defile šarene kolone motocikala u potpunosti je paralizirao promet i privukao pažnju stanovnika. Na susret je čak stigao predstavnik Vespa kluba Do Brazil, koji je u obilasku čitave Europe, što je prvi put da je na susret u Republiku Hrvatsku stigao vozač s drugog kontinenta. Bio je to do sad najveći Vespa skup u regiji. Sudjelovali su ljubitelji Vespi iz Italije, Slovenije, Njemačke, Austrije, Francuske, Irske, Grčke, Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, Albanije i naravno Hrvatske, te Brazila i Kanade. Susret je organizirao Vespa klub Rijeka, kao član Vespa kluba Hrvatska, nacionalnog kluba vlasnika i ljubitelja Vespi, koji okuplja vespiste i Vespa klubove iz cijele države, te predstavlja Hrvatsku u svjetskoj organizaciji Vespa World Club. Cro Vespa 2015 planira se za vikend prije Vespa World Daysa 2015. koji će se održati u Biogradu na moru od 11. do 14. lipnja 2015. godine.